Susjeda Jadranka, evo, ovo je molitva za tebe, za vas. Evo, ja sam odmah na ti, tako da budemo bliži. Evo, Isus te ljubi. Isus je dao život za tebe na križu. Isus je sve. I kad primiš Isusa, imat ćeš snagu oduprijeti se od sila tame kroz alkohol i duševnih smetnji. Ali ja ću sad zapovjediti đavlima da te napuste momentalno i onda ćeš trebati jednostavno čitati riječ Božju, primiti Isusa Krista u život, primiti spasenje za svoj život, čitati riječ, slušati riječ, misliti o riječi Božje i onda ćeš ostati slobodna. Inače će ti doći 7 drugih gorih duhova ako ne učiniš ovo. Moraš učiniti to. Jer je to dobro za tvoju dušu. U ime Isusovo. Ja sad dolazim u duhu pred tebe, Jadranka. U ime Isusovo. Duh alkohola, tebi govorim sad. Izađi van. Napusti je. Izađi van. Ja imam vlast nad tobom po Luki 10.19. Ja te svezujem sad, poništavam tvoje djelovanje. Uništavam tvoje djelovanje sa pomazanjem koje imamo od svetog po 1. Ivanoj 2.20. Ja uništavam tvoje djelovanje. Duh alkohola van, izađi van. Duh koji uzrokuje što nestabilno, duševno, psihičko, teško stanje van. Svi do jednog izađite van. Na 3. 1, 2, 3. U ime Isusovo. U ime Isusovo. Jadranka, budi slobodna. Idi i ne griješi više. Budi slobodna od svoga zla. U ime Isusovo. Amen. Naš Ivan iz Đurđevca. Čuli ste za mjesto Đurđevac. Isus Ivana. Ja mu se nisam javila jer sam se odmarala i nisam htjela nikakve pozive sa strane. Ja sam vidjela da me zove, ali trebalo mi je mir. Isus Ivana. Evo, zovem kod susjede Jadranke. Hvala Isusu. Znači, on je meni prije 2,5 mjeseca tražio da se molim za njegovu susjedu Jadranku, koju ja u životu nisam vidjela. On se suosjećao sa susjedom Jadrankom jer ona ima 30 godina problema s alkoholom. Žena opsjednuta s alkoholom. Duh alkohola. I što se dogodilo? On nije htio više gledati tu situaciju, zna da on nema dovoljno vjere za to, ali meni je rekao da ja snimim poruku da se žena spasi od toga, da se oslobodi. I sad kaže, Isus Ivana, evo zovem, kod susjede Jadranke sam. Hvala Isusu. Jadranka nije popila kap alkohola već 2 mjeseca. Aleluja! Aleluja! Znači, od trenutka molitve, žena nije popila kap alkohola 2 mjeseca. Nakon 30 godina. Znate vi šta je to? Pazi. Mislio sam da konzumira, pa ju nisam ni pitao. A sad mi kaže da uopće ne pije. A pila je 30 godina. I sad sam joj tek pustio molitvu. I danas ćemo biti zajedno na Zoomu. Trenutno ju muči išijas, ali jako, već 2 mjeseca. Ako hoćeš da se pomoliš. Normalno da hoćeš. Trebala bi posvjedočiti. Evo ti sad imaš priliku, naš Jadranka i Ivane, da li je ovo što sam ja pročitala istina? Ili vi to mene samo muljate da ja njih zmuljam? Znači, da li je istina broj 1 da žena ne pije 2 mjeseca, da si tek sad joj dao molitvu, što uopće nije bitno, jer je molitva puštena u zračni prostor? Da li je to istina? Evo, molim vas da vi sad nama u eter se uključite i da jednostavno recite da li je ovo istina ili nije. Isus Ivane moj. Evo nas opet tu. 30 godina sam pila
i nisam nikad mogla, ali imala sam pred 8 godina možda noga udara. I ipak sam nastavila piti, imala sam takvoga života teškoga, 3 djeca, 3 sina i 3 sneje i vnučića. I kak da sam išla na žice, samo sam utehu ih skala v alkoholu. A sad vidim da to ne valja. I evo sad meni susjed pripoveda, rekao pa ja ne pijem već 2 mjeseca. Onda mi je rekao da je za mene moj. Ivana. Da. Ja sam ali ja imam sada i ja sam fortna. Čekaj, Jadranka, stani sekund. Znači, da li si svjesna, znači, on je mene tražio prije, eto, sigurno je prošlo 2 mjeseca, znači, od molitve ti više ne piješ, jel si svjesna toga? Jesam. Jesi sretna zbog toga? Pa presretna. A reci kako te ne vuče više piva? Ne vuče me uopće piva. I svaki dan sam 2 pive popila i 3 je nekda došlo. Sada više uopće imam, gledajte, tukaj pun sanduk pive. Uopće ni ne mislim, ni ne gledim, ni ne vleče me, ni nikaj. Reci kako si svoga licom pred kućom zaustavljala ljude. Pred kućom sam stavljala ljude putom, kad sam iz dućana nosili pivu. I koliko je to trajalo? 30 let. 30 let. Kako si na liječenju bila? I na liječenju sam bila, da, na psihijatriji 6 put. Jadranka, ja sam zatečena, oprosti, jer ja sam toliko sretna zbog tebe, da ja sam toliko, mi smo toliko sretni zbog vas. Ja sam toliko sretna zbog Ivana što se on meni javio da se pomolim za vas. I sretna sam što vam je sad pustio molitvu. Ja sam toliko sretna što vi nećete više nikad piti te pive. Što vi od sad postajete prava kršćanka. Šta si rekao, znači 6 puta, Jadranka, vi ste bili u bolnici. 6 puta, da, ja dok sam bil na psihijatriji u Koprivnici, njoj je onda bilo bolje, ali onda me je vidjela, ja sam nju da je bila na liječenju. I ona ima sad gajbu pive, uopće ne vuče da. Da. Nek se ona... 2 mjeseca fort stoji. Da, to je bilo recimo, ona je znala popit napice, ona se valjala po podu i baš je bilo žešće prije. Jadranka, Molim. moram vam nekaj reći. Isus vas jako puno voli. Hvala. Ali jako, Jadranka. On je dao život za vas na križu. Znam to. I on je u potrebi za vama i bol u išijasu i u nogama će savršeno nestati to od sad. I samo vjerujte i zahvaljujte mu, a mi se uskoro vidimo, ja ću vam doći u taj Đurđevac di god bio. Da je na kraju svijeta, ja ću vam doći. I onda ćemo se lijepo izgrliti, izljubiti i voliti i samo budite na ovim zoomovima, jer ovo je ogromno svjedočanstvo, ono hit. Ja kad budem slala apostol sad ta svjedočanstva, on neće moći od radosti, on sa drugom radosti.